Juhu, Betty! Hej, mama. Jeste li vi, djeco, što god narasli danas? Mama, daj prestani. Čudna si. Čudna? Bila sam skroz normalna. Moji baš i ne dolaze na školske priredbe. Teško im je biti normalnima u javnosti. Što kažeš na krišku kruha? Nema čaranja za stolom, molim. Ovoj izvanrednoj obitelji. Zašto ja nisam čarobna? Glavu gore, Betty. Čarolija nije jedina moć na ovome svijetu. Čarolija dolazi prirodno. Postoje neke pjesme koje su moćnije od najmoćnije čarolije. Kada u nju vjeruješ. Čarolija je u tebi, Betty. Hoćeš li me naučiti? A što je najgore što se može dogoditi? Fokus ka fokus. Od sad si u kazni! Puno toga ti nismo rekli, Betty. Ja u biti puno toga znam. Naša domovina je kraljevstvo Nigdjenije, a napustili smo ju jer je strašan tiranin želio zabraniti glazbu. Vrijeme je da promijenimo temu. Pripremite se nokautirati sami sebe! Bok, Šakiću. Naučit ću čarati, postati moćna čarobnica i spasiti budućnost svih čarobnih vrsta. Glazba i čarolija mogu živjeti u harmoniji. Poželjet ćeš da se nikada nisi petljala sa mnom ili mojom obitelji. Moja friki obitelj. Gle ove frikove. Ej, mali peso. Koji blag. Uskoro u kinima.